Vremenu smo Božića. Vremenu smo koje nas uvijek svake godine iznova oplemenjuje i čini boljim ljudima. Vremenu smo koje zapravo podsvjesno čekamo cijele godine i vremenu koje omekša i najtvrđa srca. Jer to je vrijeme koje nas nekako dotakne svojom toplinom i radošću. To je vrijeme nade, vjere, ljubavi, mira i radosti. Svega onog što trebaju naša srca. Sve to daje nam mali Božić kojeg slavimo, Isus Hrist, koji je put, istina i život. Ovu toplinu, radost, ljubav i mir i vjeru pretočimo stoga u našu svakodnevnicu kroz cijelu godinu. Lakše ćemo kroz život. Pomaganje i davanje sebe potrebitima nek bude naš način življenja. I on je tako živio, a dao nam je jednostavne i jasne upute kako živjeti ispravno. U tom duhu i sa tom spoznajom želim vam svima blagoslovljen Božić, želim vam istinsko božićno ozračje sa svime što ga krasi u vašim obiteljima i domovima.